Poštovani gledaoci, pratite Flash vijesti. Prema najnovijim informacijama, u zemljotresu u Italiji 247 mrtvih. Izašli smo na pijacu i sve izgledalo kao pakao. Dragan Čović pisao Valentinu Incku i Piku. Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu ravnopravni. Pravobranilaštvo Bosne i Hercegovine. Republika Srpska mora uknjižiti kasarnu u Han Pjesku na državu Bosnu i Hercegovinu. Federalna vlada saglasna da penzije budu isplaćivane do 5. u mjesecu. Jutarnji list iz Hrvatske objavio snimak razgovora bivšeg premijera Hrvatske Zorana Milanovića sa predstavnicima branitelja. Bosna i Hercegovina nije država, tamo nemaš s kim šta razgovarati. Obavljena ekshumacija tijela ubijenog dvogodišnjaka Lazara Rebića. Ubice beživotno tijelo dječaka pokrile kamenjem i sa malo zemlje. U Sarajevu obilježavanje 24. godišnjice od razaranja vijećnice. U Bosni i Hercegovini sutra pretežno sunčano i toplije vrijeme. Toliko u ovom pregledu vijesti i opširnije informacije donosimo u vijestima u 15 sati.